Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. I danas smo za vas pripremili najvažnije vijesti s ovoga područja. Evo koje. U Virovitici je obilježen Međunarodni dan rijetkih bolesti. U Hrvatskoj je više od 250.000 takvih bolesnika i javnom kampanjom želi se senzibilizirati javnost i pružiti podrška svim oboljelima. Obilježavanje dana jedinstvenog europskog broja za hitne službe 112. U prošloj godini Županijski centar u Virovitici primio više od 30.000 poziva, sve manje ističu zlouporabe tog žurnog broja. Iznimno uspješan vikend za članove Zlatinskog tekvando kluba. Eva Gal zlatna pobjednica Europskog kupa, Fran Bišćan zasijao s 2 srebra. Povodom Međunarodnog dana rijetkih bolesti, Hrvatski savez za rijetke bolesti provodi nacionalnu kampanju kojom nastoji podići svijest o poteškoćama s kojima se oboljeli suočavaju i na taj način osigurati mjesto u društvu. Od rijetkih bolesti u Hrvatskoj boluje oko 250.000 stanovnika. Neki od njih svoje su priče ispričali danas u Virovitici. Ja sam Gabriel Hobolja, živim u Kvoštru, Podravskom, i imam 6,5 godina. I boluje od rijetke bolesti osteogenesis imperfecta, poznatije kao bolest staklenih kostiju. Dijagnoza je to koja ga prati od rođenja. No unatoč tome, Gabriel je veseo i pozitivan dječak. U slobodno vrijeme svira klavir, igra se s prijateljima i pjeva. A kad odraste, kaže, želio bi postati glumac. Kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu baš kao svi ljudi na svijetu odlučili da kažu svi dosta je bilo suza, već su mnogo se livo na svijetu, već loše je bilo, sad dobro će biti. Da će biti dobro, nada se i Gabrielova mama Sabina. Od svog rođenja Gabriel je imao više od 30 prijeloma i prošao 8 iznimno teških operacija. Unatoč tome, on se smije, uživa u svakom trenutku i uveseljava sve oko sebe. On ne zna za bolje, njemu je ovo sve sasvim normalno i to je to i veliki veseljak, pozitivac. I koga god poznajem, znači od djece koja su se tako rodila, oni jednostavno su veseljaci, pozitivci. I mislim da nama svima moraju biti veliki primjer. Baš kao i Lorena, dvogodišnja djevojčica koja s Gabrielom dijeli istu sudbinu, unatoč tvrdnji liječnika da će umrijeti još u majčinoj utrobi. Pošto imam dvoje djece doma, onda su rekli da mi ne treba operacija, da je treće dijete, neka ide prirodnim putem i sva je spucala. Sva rebra, oba dve ključne kosti, odnosno nema kosti koja nije polomljena. Stanje je to, priznaje Maja, s kojim se teško nosi. Nova sam u tome i ne znam, nosim se s gospođom Sabinom i svim drugima. Dobro da je tu, da ju mogu nazvati u svakom trenu, dok je nešti, dok ne znam šta je, dok ona ruku previne i dok jako plače, kud da idem, šta da radim. Borba uglavnom. U borbi im pomaže Hrvatski savez za rijetke bolesti. Povodom Međunarodnog dana rijetkih bolesti organizirali su kampanju kroz koju nastoje ohrabriti oboljele, a one zdrave potaknuti na razmišljanje. Anketno istraživanje koje su proveli ukazuje da 41% hrvatskog stanovništva ne zna što su to rijetke bolesti. To su znači pacijenti koji teško dolaze do svoje dijagnoze. Manjak informacija je zapravo najveći problem kod rijetkih bolesti, kako u društvu, tako i od strane zdravstvenih djelatnika, znači liječnici se vrlo rijetko susreću sa nekim dijagnozama, tako da i u zdravstvenom sustavu veliki manjak informacija, onda posljedično tome i manjak razumijevanja za pacijente i za njihove potrebe. Ali i manjak lijekova. Tek 1% rijetkih bolesti ima učinkovit lijek, čija je cijena za mnoge oboljele nedostižna. Rijetke bolesti, nažalost, i obitelj i samog bolesnika opterećuju i mijenjaju životne navike. Potrebna je dodatna socijalizacija, što je jako teško u današnjim uvjetima i zbog toga su ovakve kampanje nužne i potrebne i zbog toga dajemo podršku kako bi upravo podigli svijest o njihovim potrebama, kako psihosocijalnim, kako potrebe uključenja u društvo, tako i o potrebi njihovih liječenja. A potrebe su iznimno velike i važne.
Kampanjom pod nazivom Rijetki inspiriraju, ostavi trag, nastoji se potaknuti oboljele da se bore za vlastita prava i ostvare ono što im pripada, kako bi živjeli život kakav i zaslužuju. Nakon što je Virovitičko-podravska županija kao prva županija u Hrvatskoj s jednom bankom potpisala ugovor za kreditiranje proljetne i jesenske sjetve u 2019. godini uz subvenciju kamata od 2%, Virovitičko-podravski župan Igor Andrović raspisao je javni poziv za prikupljanje zahtjeva za subvencioniranje kamate kredita. Korisnici kredita, ističu u županijskoj upravi, mogu biti poduzetnici koji imaju sjedište, odnosno prebivalište na području Virovitičko-podravske županije i oni koji namjeravaju ulagati na tome području, te obiteljska poljoprivredna gospodarstva u sustavu PDV-a, pravne osobe i obrti. Namjena kratkoročnih kredita je za financiranje nabave repromaterijala, odnosno sjemena, presadnica za povrtlarske kulture, zaštitnih sredstava i gnojiva za poljoprivredne kulture u proljetnoj i jesenskoj sjetvi i povrtlarske kulture, kao i vlastite proizvodnje poslovnih subjekata. Visina kredita je od 5.000 do 50.000 kuna. Telefonski poziv ponekad može spasiti život. Dobro to znaju svi oni koji su sudjelovali u teškoj prometnoj nesreći i nakon toga zvali žurni broj 112. Samo lani na taj broj u Hrvatskoj zaprimljeno gotovo 1,5 milijuna poziva. Jedinstvenom europskom projektu omogućavanja dojavljivanja nesreća i potreba za djelovanjem hitnih službi priključili smo se 11. veljače 2005. godine i od tada se svake godine na današnji dan obilježava Dan jedinstvenog europskog broja za hitne službe, Dan 112. Lani je u županijskom centru 112 u Virovitici telefon zazvonio više od 30.000 puta. Pomoć su zatražili mnogi, i to zbog različitih situacija, od prometnih nesreća do zdravstvenih poteškoća. Tijekom 2018. godine bilo oko 8.000 složenih događaja, 2.000 je bilo poziva koji su bili sigurnosni, 270 i nešto događaja je bilo vatrogasni i naravno najviše je bilo ovoga medicinski poziva, preko 4.000 poziva. Stanovnici Virovitičko-podravske županije broj 112 zovu 70-ak puta na dan. Ovi ih ljudi usmjeravaju i pozive spajaju službama koje rješavaju probleme. Od hitne pomoći, policije i vatrogasaca do ostalih nadležnih službi. Broj 112 dostupan je 24 sata dnevno. Besplatan je bez obzira na mrežu pozivatelja, štedi vrijeme jer se jednim pozivom istovremeno alarmira nekoliko službi, a prijem hitnog poziva moguć je na više jezika. Žurni broj 112 služi građanima zapravo za sve oblike pružanje pomoći. Znači, ako se građan nađe u bilo kakvoj opasnosti, dođe primjer radi do prometne nesreće, on zove broj 112. 112 pronto diže ako ima povrijeđen hitnu medicinsku pomoć, policiju, naravno i ako treba druge službe, ako treba doći do izvlačenja, da li će to biti Crveni križ, da li će to biti vatrogasci koji dolaze sa tehnikom da izvuku povređene i da se pruži. Naime, u županijskom centru 112 imamo početak događaja i imamo kraj događaja. Jedinstveni broj 112 zajednički je svim državama članicama Europske unije i služi za besplatno pozivanje hitnih službi. Broj je prvi put uveden 1991. godine kako bi putnici u Europi mogli birati samo jedan broj umjesto da moraju pamtiti različite brojeve žurnih službi za svaku zemlju. Hrvatska je u operativnu funkciju broj 112 stavila prije 14 godina, 11. veljače 2005. i time se pridružila jedinstvenom europskom projektu. Taj se datum svake godine obilježava kao dan 112, a prigodu su iskoristili i predstavnici Virovitičko-podravske županije. U posjetu županijskom centru i sami su se uvjerili u način funkcioniranja službe. Same riječi pohvale kroz rad županijskih tijela od stožara civilne zaštite na području Virovitičko-podravske županije kroz druge službe gdje sigurno, iskustveno i stručno vrlo pomažu rad županiji. Samo lani u Hrvatskoj je zaprimljeno gotovo 1,5 milijuna poziva na broj 112. Ipak u posljednje vrijeme, napominju u Virovitičko-podravskom centru, broj poziva se smanjuje. U zadnje dvije godine taj broj se je smanjio. Naravno, ovdje je bitno reći da su uvedeni brojevi 193 i 194, zapravo to je smanjio jedan dio poziva.
No, međutim, i dalje najviše poziva imamo prema hitnoj medicinskoj pomoći. Šta je zapravo, mi smo kao neki filter hitnoj medicini, gdje profiltriramo taj poziv i prosljeđujemo ga nadležnoj hitnoj službi. Smanjio se, ističe, i broj zlonamjernih poziva. Građani su uvidjeli zapravo koja je uloga samog ovoga broja 112 i što meni ga zapravo zlorabe, odnosno koriste ga samo u službama kad im je hitno neophodna bilo kakav oblik pomoći. Sustav 112 iz godine u godinu doživljava i tehnička unapređenja. Sa zadnjim danom prošle godine ukinuta je Državna uprava za zaštitu i spašavanje, u čijoj je nadležnosti bila uspostava i organizacija rada broja 112. Od početka ove godine sustav je sastavni dio Ministarstva unutarnjih poslova, a novi organizacijski i funkcionalni ustroj trebao bi omogućiti daljnju kvalitetnu afirmaciju ovog žurnog broja. Vrlo uspješan vikend je i za boraca iz tekvando kluba Slatina. Desetogodišnja Eva Gal pomela je konkurenciju na međunarodnom turniru u kickboksingu VAKO European Cup Karlovac 2019. Unatoč činjenici što se po prvi puta borila u punom kontaktu u disciplinama kick light i light contact, osvojila je zlato u kick lightu i srebro u light kontaktu za starije kadetkinje do 16 godina. Evin kolega iz kluba, Fran Bišćan, osvojio je dvije bronce u kick i light kontaktu u kategoriji stariji kadeti do 63 kg, a malo mu je nedostajalo da uđe u finale kick lighta. Vodio je 5 sekundi do kraja i opomenom izgubio finale. Kako prenosi Radio Slatina, Fran Kozijak je osvojio treće mjesto u light kontaktu za kadete do 47 kg, dok Luka Vreš nije imao sreće jer je u prvom kolu dobio borca koji je već pobjeđivao na ovom turniru, a 4 je godine stariji od Luke. Na turniru u Karlovcu okupilo se respektabilnih 179 klubova iz 30 zemalja sa 1890 boraca. Vrlo uspješne slatinske borce na ovom jakom međunarodnom turniru vodio je trener Mario Vreš. Stigli smo i do vremenske prognoze. Vrijeme će sutra biti djelomice, a na Jadranu i pretežno sunčano. Uz promjenjivu na oblaku, na kopnu je mjestimice moguća slaba oborina na granici kiše i snijega, ponajprije na istoku. Vjetar će biti slab do umjeren, sjeverni, u Slavoniji povremeno i jak sjeverozapadni, a na Jadranu umjerena jaka bura i sjeverni vjetar. Najniža jutarnja temperatura bit će od -4 do 1, na Jadranu od 3 do 9 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna, prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda, bit će između 3 i 8 u unutrašnjosti, a na Jadranu od 8 do 13 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti povoljnije nego prethodnih dana. Većina ljudi će se osjećati bolje, a tegobe koje bi još uvijek neki meteoropati mogli osjećati, bit će slabijeg intenziteta. Ujutro će u unutrašnjosti biti hladno, pa je savjet zaštititi se od hladnoće. I u razdoblju pred nama bit će djelomice, a na Jadranu često i pretežno sunčano. Uz prolazno više oblaka, vrlo slaba oborina na granici kiše i snijega, povremeno je moguća na kopnu, uglavnom u srijedu. Vjetar će biti slab do umjeren sjeverni, u Slavoniji povremeno i sjeverozapadni. Na Jadranu umjerena i jaka bura, od četvrtka u slabljenju. Krajem razdoblja bit će toplije. Bilo je to sve za danas. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Do sutra. Lijep pozdrav.